Cijenji gledatelji, dobar večer i dobrodošli u još jednu emisiju Dobar loš zao. Baš kao i uvijek, lijepi srdačni pozdrav svima koji nas u Srednjoj Bosni i Sarajevu pratite putem odašiljača TV KIS, kao i vama koji ste u Mostaru i Hercegovini i ovoga četvrtka uz program Hrvatske televizije Oskarce. I večeras ćemo o politici, ali ne onoj visokoj, govorit ćemo s političarom, možda ne po vokaciji, ne po onom profesionalnom zvanju, ali čovjeku koji se bavi politikom, na onoj razini gdje ona zapravo živo znači, diže kvalitetu ili je možda čini nižom nego što bi bilo moglo, što bi se moglo uraditi. Načelnik jedne općine kojem se čini u ovom trenutku toliko normalno da to gotovo i nije normalno, je tu kraj mene, a radi se i o jednom liječniku. Nije teško pretpostaviti za one koji će na brzinu prebaciti tko je to liječnik, načelnik općine. Doktor Smiljan Vidić, načelnik općine Čapljina. Doktor Vidić, dobar večer i dobrodošli. Dobro večer i vam. Evo ja rekao, Čapljina mi se čini u ovom trenutku normalnom toliko da u cjelokupnom ambijentu kakav postoji u Bosni i Hercegovini to baš i nije najsvakodnevnija i najobičnija stvar. Nekako mirno, tiho, usno. Ja znam da socijalna situacija ne tu nije najbolja, da još uvijek ima izbjeglica i prognanika, ali čini mi se malo manje loše nego u drugim mjestima. Pa evo, to se dobro rekli, toliko normalno da se čini nenormalnim, jer evo, nažalost, živimo u takvoj državi koja je uređena ovako kako je uređena, pa su one normalne stvari iznimka, pa nam se čine tako da ih nazivamo nenormalnim. No, evo, na moju sreću, na sreću svih žitelja općine Čapljina, stanje u našoj općini je dosta dobro, stabilno, mirno. Naravno da ima problema kao i svuda po drugim općinama u cijeloj federaciji, odnosno u cijeloj državi, ali gledano onako u cjelini dosta dobro. Iako je Čapljina ovih poratnih godina nekako gospodarski stagnirala odnosno na dobar dio mjesta u Hercegovini, gdje je bilo malo više trgovine, malo više nekakvih stvari gdje se novac brzo okretao, a ako ništa u Čapljini nije bilo divlje gradnje kao gotovo posuda. Pa točno, prije rata Čapljina je bila gospodarski dosta jaka, nažalost u onom vremenu poraća, nismo nekako reagirali na pravi način. Šleperi su negdje drugdje išli. Pa dobro, ajde, nećemo sad to, ne bi ja to na takav način komentirao. Uglavnom, gledano u odnosu na druge, dakle, općine, koje su prije rata bile objektivno iza nas, oni su nas pretekli u tom pogledu, međutim, da ništa drugo, Čapljina je zadržala onu svoju poznatu ljepotu koju je imala prije rata, a u ratu, a i u poraću, nije to bilo lako održati. Evo, ovdje smo u Mostaru, pa dovoljno je sjeti se samo kako je Mostar izgledao u to vrijeme, pa i dan danas vidimo ostatke takvih nelegalnih objekata. U Čapljini toga nije bilo, uspjelo se održati i jasno da će to tako biti u budućnosti. Čapljina imala sreću da nije pretrpjela teška razaranja tijekom rata, ali čini mi se da u mnogim drugim mjestima, pa i u Mostaru, znaju isto tako biti ružni ožiljci onaj koji čovjek napravi nesavjesnim gospodarenjem onoga što ima upravo ovom spomenutom divljom gradnjom i svim stvarima koje nagrđuje jedno lijepo lice grada. Za Čapljinu su i danas mnogi spremni kazati kako je to najljepši gradić u Hercegovini. Pa ne bih ja rekao samo u Hercegovini i šire sigurno. Da, mora biti malo objektivni, vi ste ipak prvi čovjek. Dobro, ja govorim i svoje pozicije. Objektivno gledano, da, poznate su široke čapljinske ulice, travnjaci, trotoari, šetališta, zelenilo. U Čapljini kada dođete, ljeti uvijek se morate izmicati da vas prskalice ne poprskaju, jer imamo taj sustav navodnjavanja travnjaka i cvjetnjaka napravljen. Puno lijepih trgova, puno vode i zbilja je Čapljina, opet ponavljam, i šire nego što je Hercegovina, sigurno od tih gradova te veličine najljepša. Evo, postavit ćemo i pitanje za vas, cijenjeni gledatelji, na našoj rubrici čiji je stalni pokrovitelj Hypo banka. Pitanje ipak ima veze s visokom politikom, ako hoćete, s globalnom, makar na razini Bosne i Hercegovine, ali je na izvestan način povezano i s našim večerašnjim gostom, jer do prije par godina vjerojatno najlošiji odnosi između dva HDZ-a u Bosni i Hercegovini bili su upravo u Čapljini.
A pitanje glasi, vjerujete li da će se stranke potpisnice platforme formirati vlast bez HDZ-a Bosne i Hercegovine, HDZ-a 1990? Jasno, radi se o strankama SDP, SDA, HSP i Narodna stranka Radom za boljitak. Dakle, još jedno pitanje za vas. Vjerujete li da će stranke potpisnice platforme formirati vlast bez HDZ-a BiH i HDZ-a 1990? Po običaju SMS poruke ROC da ili ROC ne šaljite na broj 091-410-701. Na koncu emisije uz rezultat koji će svjedočiti vašem razmišljanju, netko će uz malo sreće i pomoć računala dobiti onaj dar Hypo banke, to je potrošačka kartica s 50 konvertibilnih maraka. Mi ćemo o ovoj temi odnosa između dva HDZ-a u Čapćini nešto malo kasnije govoriti, ali mislim da je vrijeme i vas malo predstaviti. Vi ste internist, jel tako, liječnik? Je. Radite u Sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar? Pa radio jesam, trenutno sam, dakle, zamrznuo svoj status. Ali dolazite još povremeno? Pa povremeno dođem, moram priznati, rijetko, sve rijeđe, jer posla je u Čapljini jako puno. Upravo sam to mislio pitati, ako ste u stalnom angažmanu, načelnik jedne općine koja ima dosta stvari za riješiti,